Caritas počinje s tobom. Moto je Caritasa Riječke nadbiskupije, kojim želi potaknuti sve ljude dobre volje da pomognu Caritasu kako bi mogao što više pomagati onima koji su u potrebi. Pomozimo zajedno, jer Caritas počinje s tobom. Sve je započelo 13.12.1970. godine na blagdan Svete Lucije, djevice i mučenice. Zanimljivo je vezano u Svetu Luciju, legenda kaže kako je ona sav svoj metak, a bila iz imućne obitelji, razdijelila siromasima. Međutim, majka ju je pokušala odgovoriti od te njezine želje i rekla da možda oporučno svoj metak ostavi siromasima. Međutim, ona je odgovorila da bi tako ona ostavila svoj metak siromasima samo zato što ga ne može sa sobom ponijeti u vječnost. I rekla je uostalom, kada nam na putu treba svjetlost, svjetiljku nosimo pred sobom, a ne za leđima. I tako naša dobra djela trebaju svjetliti pred nama dok putujemo u vječnost. Početke Caritasa vežemo uz Dominikanski samostan i oca Anđelka Fazinića, Dominikanca, te nadbiskupa Viktora Burića. Početci Caritasa u Rijeci povezani su sa crkvom Svetog Jeronima, odnosno ovom prostorijom unutar samostana u kojoj se sad nalazimo, kada je pater Tihomir Ilija Zovko okupio mladež pod nazivom Sinaksis i propovijedao im o djelotvornoj ljubavi i o važnosti vjernika laika u suvremenom svijetu. U duhu koncila je to propovijedao i oduševio ih je da su oni sami došli do ideje i dobili poticaj da se osnuje nešto karitativno. I oni sami su se uhvatili toga i to je spontano nastalo. Onda je to na neki način institucionalizirao otac Anđelko Fazinić, koji je bio prvi voditelj Caritasa, koji je djelovao u ovoj prostoriji od 1970. do 1986. 16 godina je dakle djelovao u ovoj prostoriji. I tu je radilo 4 žene, vjernice, lajkinje, koje su punom parom davale sebe i radile, a studenti su im pomagali, nekada su tako nosili određenu robu, hranu na potrebite adrese i slično. Od samih početaka u rad Caritasa bile su uključene i sestre milosrdnice, gdje je 15 godina nakon samog početka, dakle 1985. godine, i sjedište Caritasa preseljeno u njihov samostan u Kresnikovoj. Caritas je službeno preuzet po zamolbi nadbiskupa Pavlišića u rujnu 1985. godine. Tadašnja poglavarica sestra Fidelis Kristić uz suradnju i pomoć sestre Ambrozine Hožić i sestra Renate Vugdelija bio je premješten ovdje u naše podrumske prostorije novoizgrađenog samostana. Počelo se neprimjetno u malim koracima. Sestra Ambrozina, ona je dugogodišnja bila samostanska portirica i uvijek je primala siromahe i potrebite i uvijek je za njih u svako vrijeme bilo nešto za naći. Od odjeće, od hrane, do nego nešto najpotrebnijega. Ovdje su se prostorije proširile i bila je mogućnost, evo kažem, tiho, pomalo, ali opet tako od usta do usta, potrebe su rasle. Ljudi su to čuli, saznali, donosili robu, hranu i ono što je bio njima neki jedan, rekla bih, malo suvišak ili su se odricali od svoga osobnoga. I kažem, tako su se prostorije koje su bile namijenjene punile i kažem i sa godinama i prepunile. Ljudi koji su bili u potrebi, oni su dolazili na vrata našega samostana, a pri samostanu uvijek tako nekako bilo da se uvijek našlo nešto i prikupljalo se nešto za potrebite. I taj način kad su oni došli i dobili pomoć, vraćajući se kući, to se proširilo u susjedstvu ili u mjestu. I kažem tako, iz dana u dan to se širilo i toliko proširilo, kažem, kako god se širila ta njihova potreba za pomoću, tako je i pomoć stizala u samostan. A kažem, to vam je bilo od jutra pa do navečer.
Nakon toga dolaze demokratske promjene i Domovinski rat, kada je bila pojačana aktivnost Caritasa jer je velika humanitarna pomoć dolazila sa svih strana. Tu je bila posebna povezanost naše Caritasa s Caritasima susjednih zemalja, te je naš Caritas dijelio i vozio pomoć čak i do prvih crta bojišnice. S novim tisućljećem ušli smo u nekako mirnije razdoblje i veliku zahvalnost dugujemo i našem riječkom nadbiskupu, monsignoru dr. Ivanu Devčiću, koji je na poseban način poticao karitativno djelovanje u našoj nadbiskupiji kao jednom od 3 stupa i temelja crkve. Caritas nije nešto bez čega bi crkva smjela biti. Jer Caritas, crkva je pozvana da po uzoru na svoga spasitelja, osnivača, gospodina Isusa Krista, djeluje u smislu pomaganja čovjeku, svakome čovjeku, kako u duhovnom smislu, u moralnom smislu, tako i u materijalnom smislu, da se brine, da pomogne onima koji oskudijevaju, koji su u kriza, koji su beskućnici, koji nemaju dovoljno za život, ili su bolesni, ili su izbjeglice, ili su prognanici. Dakle, crkva u svakom od njih je pozvana, poučena od svoga gospodina, prepoznati njega samoga. Jer sam nam gospodin kaže, što god učiniste jednome od ove moje najmanje braće, menu učiniste. I koliko je u jednoj crkvi, u jednoj biskupiji ili u jednoj župi razvijena karitativna djelatnost, toliko je zapravo ono ispovjedanje vjere, naše vjerovanje, ono što navještamo, toliko to ima pečat jedne autentičnosti ili jedne vjerodostojnosti. Župnik Caritas Svete Ane u Voloskom brine o 13 korisnika, od toga je 5 obitelji i 8 su jedinci. Osim toga brine i o 3 štićenika koji su sada u domu za starije i nemoćne osobe u Voloskom, a koji su prije dobivali isto pakete. Za jednu učenicu plaćamo marendu. Mnogi učestvuju u tom dobrom dijelu Caritasa, tako da bi se zahvalila svim župljanima Voloskog koji su prepoznali ovu akciju i da nam svaki mjesec, 3. nedjelju, pomažu i davaju svoje novčane priloge kako bi mogli ostvariti naše akcije. Župljani župe Volosko uključili su se u Caritasovu akciju Kumstva na daljinu na način da pomažu već više od 3 godine dvije obitelji sa područja naše nadbiskupije, surađujući sa Caritasom. Dakle, uplaćuje se 6 župljana naše župe, uključujući i župnika. Uplaćuje novčana sredstva mjesečno za potrebe te 2 obitelji. Sad kako smo mi došli do tog? Zapravo, potaknuti svjedočanstvom gospođe kad smo bili u Riječkoj nadbiskupiji, koja je svjedočila svoje potrebe i težak život u kojem se tada nalazila, pozvali smo je da dođe i da svjedoči i da to svjedočanstvo prenese župljanima naše župe. I po tom svjedočanstvu zapravo potaknuti odlučili smo da i mi se uključimo u tu akciju. Sveta Ana, Caritasov dom za žene i djecu žrtve obiteljskog nasilja u Rijeci započeo je pod nazivom Dom Sveta Ana Riječko-senjske nadbiskupije. Dakle, datira od polovica 1993. konkretno 26.7.1993. Na samu Svetu Anu je bio blagoslov. Na inicijativu Caritasa Austrije, odnosno Koruške, Kärntner Caritas Verband,
gdje je njihov koordinator koji je bio uključen u ratna zbivanja i bio predstavnik glavni Europskog Caritasa uvidio da je Rijeka zaštićena od rata i molio je tada našeg nadbiskupa Tamaruta da bi bilo dobro da nisu žene i djeca u zbjegovima općenito zbog u hotelima ili u kampovima, jer postoji broj žena i djece koji su bili direktno žrtve rata, bilo da su bili svjedoci mučenja, bilo da su bili sami u logoru ili silovane žene, mlade djevojke, da bi bilo dobro da se izdvoji, da se posebno tretman radi sa njima. I on je dao jednu sirovu gradnju bivše župe, zapravo župe jedne riječke, koja nije bila dograđena do kraja i on je u kratkom roku sakupio $500.000 maraka, izradio je, uredio, prenamijenio i za tada već, kažem, prva žrtva je došla u 7. mjesecu, u 9. mjesecu iste godine, tako da je već pod kraj godine sveukupno bilo 40 osoba u samom domu. Svoju djelatnost dom i dalje kroz sve ove godine, punih dakle 27 godina, razvija i dan danas vodi brigu o ženama i djeci kroz raznovrsne načine pružanja stručne pomoći. Sigurna kuća gdje su smještene žene i djeca nalazi se na tajnoj adresi. Zatim dom u svojim aktivnostima uključuje i savjetovalište koje djeluje na adresi sjedišta doma, a to je Osječka ulica 84a, te još dom ima i izložbeno-prodajni prostor gdje u suradnji sa gradom Rijekom koristi prostor kojeg je grad Rijeka po pristupačnoj cijeni dao u najam i u tom prostoru se po simboličnim cijenama prodaju predmeti koje ljudi donesu, a ti isti predmeti nisu tog trenutka potrebni korisnicama doma. Dakle, taj program je po sistemu pomoć za samopomoć. To je jedan vid samoodrživosti doma. Sva sredstva koristimo za potrebe korisnika koji su smještene u domu, da li za kupnju dječjih poklona za dječje rođendane, za mame, za izradu dokumenata. Upravo onda kada žena sa djecom dođe u doma, nema novaca, onda su to novčana sredstva koja za te namjene koristimo ili za napraviti jednodnevne izlete pa sa djecom i sa mamama. Riječki hospicij otvorio je svoja vrata 28. siječnja 2013. godine. Od tada do danas preminulo je u hospiciju više od 2000 ljudi. Osnivač Riječkog hospicija je Caritas Riječke nadbiskupije. Međutim, od samog početka dobili smo ugovor s Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje koji nama pokriva troškove i uključio se grad i županija i lokalne vlasti, gradovi cijele županije. Tako da na taj način pomažemo svim umirućim ljudima na području naše županije, ali i šire. Dakle, dolaze nam ljudi iz cijele Hrvatske. Uvijek imaju prioritet beskućnici, branitelji za koje i danas, evo, nakon 8 godina rada, u pripremi je jedna vrsta referentnog centra gdje ćemo imati još 14 ležajeva za hrvatske branitelje i njihove obitelji iz cijele Republike Hrvatske. Do sad su nam također branitelji bili prioritet, međutim, potrebe su takve da branitelja ima sve više u teškom stanju i potrebe su takve da ćemo napraviti još jedan hospicij isključivo za njih. Hospicij je otvoren za umiruće, dakle bolesnike u terminalnoj fazi bolesti, za sve vjeroispovijesti. Mi ovdje ne gledamo koje vjere ni nacionalnosti, gledamo samo čovjeka i kako mu možemo pomoći. U hospicij ne dolaze samo stari ljudi po mišljenju mnogih, nego dolaze i mladi ljudi.
Dakle, mladi očevi, majke, zaručnice, tu su mnoge majke koje su ostavile svoju malu djecu i to puno znači i za obitelji jer su do zadnjeg trenutka mogli biti sa svojima. Kuća utočišta dnevni je centar za beskućnike i ostale marginalizirane osobe u gradu Rijeci. Ona postoji od 2007. godine i povezana je s djelatnošću Sestara milosrdnica još od njihovih početaka ovdje u Rijeci, dakle od 1858. godine, koja se postupno razvijala i tako je nastala kuća utočišta i sve do 2017. godine ovu kuću predvode Sestre milosrdnice, ali od 2017. godine Sestre milosrdnice u partnerstvu s međunarodnom udrugom DePaul. Tako da je ovdje tada nastala udruga DePaul Hrvatska koja je danas provoditelj programa kuće utočišta. Ono što je važno za kuću utočišta je da je zaista usmjerena za one osobe koje su zaista se našle u određenom procjepu na rubu našeg društva do kojih pomoć zaista ne dopire. Svakoga dana ovdje dolazi 70 osoba, na mjesečnoj bazi 100-tinjak, a godišnje pomažemo do preko 200 osoba, tako da to su neke brojke koje ukazuju što se ovdje događa. Prisutna je ovdje cijela paleta usluga, od onih temeljnih higijene, prehrane, zdravstvenih usluga do specijaliziranih usluga, primjerice to su različite grupe podrške, hagioterapija, dakle duhovna pomoć, edukacije, pravna pomoć i sve ono što je potrebno osobi da u jednom trenutku iziđe iz onoga kruga siromaštva, odnosno beskućništva u kojem se našla. Poveznica kuće utočišta i Riječke nadbiskupije je svakako putem naše družbe i Sestara milosrdnica koji su integralni dio ove biskupije, ovdje djeluju dugi niz godina, više od 150 godina, ali ono što je ključno je da je biskupija, Riječka nadbiskupija, podupirala nastanak ove kuće i njezinu izgradnju u 2007. i dalje financiranje sve do danas. Također vezano smo i uz Caritas Riječke nadbiskupije koje sudjeluje donacijama prehrambenih proizvoda na dnevnoj bazi, na tjednoj bazi, tako da evo naša suradnja postoji već dugi niz godina i radujemo se što ove godine Caritas slavi 50 godina i što smo mi dio ovoga velikog jubileja. Evo nas u prihvatilištu Ruže Svetog Franje. Kao takva ustanova djeluje od 2007. godine, dakle tu smo 13 godina, zahvaljujući našoj Riječkoj nadbiskupiji koja nam je tada udjelila ovaj prostor u kojem smo i danas i dobrim ljudima koji su tada tražeći pomoć evo i našli je. Tu je prije svega bih spomenula našeg sada fratera Frasinišu Pucića, njegovim velikim molitvu ljudi svih koji su radili na tome, jer uz to što mi ovdje nudimo utočište u smislu hrane, smještaja, odjeće i tako dalje, važna je jako ta dimenzija duhovna u kojem nam je Riječka nadbiskupija i svećenici Riječke nadbiskupije na raspolaganju uvijek, kao i naši trsatski fratri, uz čiju pomoć svih njih mi ovdje sve te godine djelujemo i financiramo se iz različitih projekata, ali evo naša potpora i financijska i duhovna je svakako Riječka nadbiskupija na kojoj puno hvala na ovim godinama i nadamo se još puno godina. Socijalna samoposluga Kruh Svete Elizabete je projekt Franjevačkog svjetovnog reda. Evo, ovo je već 10. godina da djelujemo. Nadbiskupija nas podržava sa režijskim troškovima, znači svaki mjesec redovno plaćaju troškove, što nam jako puno pomaže da bimo mogli uopće funkcionirati. Mi kao socijalna samoposluga, evo sad u ovo vrijeme imamo i neke nove akcije koje su nam sad u 10. mjesecu smo krenuli s novim akcijama na Korzu jer nam je bila velika potreba jer nije bilo hrane. Tako da su krenuli, svake subote smo bili u trgovačkim centrima, skupilo se dosta hrane, evo kao što se može i možda vidjeti iza mene. Ja se ovim putem zahvaljujem i svim ljudima koji su sudjelovali, koji sudjeluju u tim akcijama. Zahvaljujemo i ovim putem svim onima koji su donirali u socijalnoj samoposluzi, koji su se odazvali, svim volonterima koji sudjeluju u
u akcijama. U ovoj godini se ima odrađenih 4000 sati. Bilo je negdje 200 volontera. Skupilo se kroz ovo vrijeme negdje oko 7 tona hrane. I želim se zahvaliti zaista donatorima i volonterima, jer bez volontera ne možemo funkcionirati, a onda donatori to i zaista imaju srce. Naša rijeka se tu pokazuje jako otvorena za pomaganje ljudima. Još bi samo rekla za akciju Mladi protiv gladi koja se provodi 2 puta godišnje. Ova akcija koja je sad u 10. mjesecu bila, skoro su se sve škole uključile, i osnovne i srednje i neki fakulteti i neke firme. Evo, ovim putem zahvaljujem i pozivam i neki dalje pomažu, jer evo hrana ide, svaki dan jedemo, troši se i bit će sigurno potrebna i dalje. Danas Caritas uz redovnu pomoć koju pruža, poput podjele hrane, odjeće, higijenskih potrepština, rabljenog namještaja itd. Također ima programe u kojima se pomaže obiteljima koji njeguju bolesnog člana obitelji. To je program posudbe bolničkih kreveta, ortopedskih pomagala te pelena za odrasle. Također nastojimo pomoći i obiteljima sa mnogobrojnom djecom, samohranim roditeljima, obiteljima koji imaju bolesno dijete, programom kumstva na daljinu, te također pomoć na početku školske godine u podjeli školskog pribora i bilježnica. Također i za manju djecu, krevetići, pelene i tako dalje. Uoči svakog Božića i Uskrsa Caritas podijeli i blagdanske prehrambene pakete u svaku od župa naše riječke nadbiskupije. Time želimo pomoći našim župnim Caritasima da bi oni mogli pomoći obiteljima u svojim župama. Mnogi su u ovih pola stoljeća ugradili svoj život, svoje sposobnosti i svoje vrijeme da bi pružili ruku onima u potrebi. To ne bi bilo moguće bez usrdne podrške i inicijative nadbiskupa koji su svaki u svoje vrijeme prepoznali potrebe ljudi i činili sve kako bi unaprijedili karitativno djelovanje. Svoju ljubav u ovo djelo crkve utkali su i mnogi ravnatelji koji su srcem služili svima kojima je pomoć bila potrebna, kao i mnogi djelatnici, volonteri i dobročinitelji bez kojih Caritasa ne bi ni bilo. Budi i ti dio ovog mozaika Božje ljubavi. Pridruži se, jer Caritas počinje s tobom.